Dobro večer, dragi ljudi. Moje ime je Elvira. Ja sam savjetnica za poslovni i osobni razvoj u Filaksu. Evo ovdje sad malo tresem stol jer sam tu se našla u jednom kutu u hotelu kako bi vam snimila video, odnosno odgovor na pitanje drage gledateljice. Hoće li ikada manipulatori otići od svojih žrtava? Događa li se nekad to ili ne? Naravno, tu nema odgovor da ili ne, ali ja ću navesti neke primjere i situacije koje se događaju u praksi i koje sam ja čula od brojnih klijentica, dakle i nekih prijateljica, dakle kako ljudi funkcioniraju kada su u odnosu s manipulatorom. Najvjerojatnije manipulator neće otići od svoje žrtve sve dok ta žrtva radi upravo ono što manipulatoru koristi. Dakle, nema manipulator razloga otići od žrtve jer dobiva upravo onu dozu energije koja mu je potrebna, dobije i onu dramu koja mu je potrebna, a dobije i koristi koje si je manipulator sam organizirao. Sve dok žrtva ispunjava sve želje i potrebe manipulatora, pa čak i kada se buni, a i dalje ispunjava, manipulator nema razloga otići. Jer manipulatoru nije bitno kako se žrtva osjeća i nije bitno je li ta osoba možda ima neke komentare, kritike, možda se nekada i ljuti, možda je nekada i bijesna. Dakle, njima nije bitan osjećaj te žrtve, nego im je bitno da u nekom trenutku oni proizvedu nečiju reakciju. I ako ta reakcija vodi do konkretnih rezultata koji će njima pogodovati, njima je super i nemaju razloga otići. Dakle, manipulatori vrlo rijetko odlaze kada je sve u redu u tom odnosu, odnosno njima sve stiže ono što im treba stići. Ono što je tu naravno zanimljivo je da manipulatori odu ako nađu negdje bolje nekakve okolnosti i tada će malo kombinirati najvjerojatnije, dakle postoji šansa ako je riječ o partnerskim odnosima da će ta osoba od jedne osobe uzeti jednu stvar, od druge osobe uzeti drugu, odnosno kombinirat će si. Recimo ako u jednoj osobi ima sigurnost, onda će s tom osobom biti jer je to sigurna varijanta, odnosno sigurna luka. Pa je to onda recimo u obitelji, odnosno u kući, ona žena koja će spremati biti doma, biti sigurna, odnosno osoba s kojom se lako može izaći na kraj jer je sigurna. A opet s druge strane, ako im bude bila potrebna neka zabava, odnosno nešto što im je njihovo uzbuđenje, njihov nekakav gušt ili negdje gdje oni mogu naći novi poligon gdje će oni prikazati svoje šale, svoju zanimljivost, svoju šarmantnost, e onda će oni malo kombinirati. Dakle, vraćat će se u svoju sigurnost, a s druge strane malo će odlaziti prema ovim zabavama. Tako da mnogi kažu ako ste u odnosu s narcisom ili manipulatorom, da su to ljudi koji imaju i višestruke veze, a vrlo često su osobe sklone da ponekad, odnosno tu i tamo, pronađu nekakvu dodatnu zabavu. Naravno, to ne mora biti uvijek slučaj, ali u puno, puno slučajeva to je tako. I onda ljudi koji su žrtve, odnosno žene koje su žrtve takvih odnosa, uopće ne mogu vjerovati da se to događa, odnosno nikako im nije jasno kako je to moguće. Zato što već su toliko okupirane samim manipulatorom da im ne pada na pamet da manipulator nije toliko okupiran i da on nema te emocionalne reakcije koje iscrpljuju i koje dovode ludila, nego jednostavno manipulator radi ono što je njemu u tom trenutku odgovarajuće i jednostavno ide prema rezultatima i gleda da si organizira život po svojim nekim mjerilima. Tako da da, otići će manipulator ako nađe izrazito bolje rješenje, ali dok još uvijek od žrtve dobiva tu dramu i je dobiva sve drugo što mu je potrebno, nekad je to materijalno, nekad je to neka osjećaj sigurnosti, nekad je to neki status u društvu, nekad je to vrijednost koju sami nemaju, pa od žrtve uzimaju tu vrijednost, oni vam ne odlaze. Tako da nemojte očekivati da će manipulatori otići, oni vam mogu reći da će otići i mogu vam prijetiti svojim odlaskom i mogu vam čak reći ono ne želim više biti s tobom, ti si takva, takva, takva i takva. A opet će ostati i opet ćete, vi ćete se čuditi, mislit ćete nije otišao jer me voli. Ne, nije otišao jer mu je zgodnije biti s vama jer je to praktičnije, jel? I to tako funkcionira. I znam jednu osobu koja je tako
komentirala jedan put, ta, ono, žena ga je pitala, jel ono, jel me voliš, kakav je ovaj naš odnos, ono, toliko smo zajedno, jel to, kako je to, onda on kaže, a tko još voli ženu, jel, dakle, i to je onako bilo jako simpatično, jel, dakle, ono, malo i fora, malo i smiješno, ali zapravo manipulator vam ne daje osjećaj da ste voljeni, ne daje vam osjećaj da ste netko koji je bitan u tom odnosu, namjerno se trudi da vam pokaže da vi niste taj netko oko koga se vrijedi truditi i u pravilu nisu nježni osim u situacijama kada njima to koristi. Tako da evo, razmislite gdje ste, što ste, nemojte čekati da se neko drugi odustane od tog odnosa. Ako sumnjate da ste u odnosu s manipulatorom, bolje bi bilo da odustanete vi. Nadam se da je ovo koristilo kao odgovor na pitanje. Ako imate neko drugo pitanje na temu manipulatora ili nešto drugo što želite čuti, bit će mi drago odgovoriti. Pišite mi u komentaru ili na elvira@filaks.hr. Ako su vam potrebne individualne konsultacije, javite mi se na elvira@filaks.hr, dakle isti mail. Još uvijek vrijedi ona opcija 2 plus 1 gratis, dakle konsultacije 3 sata su 500 kuna umjesto 750 kuna. I hvala vam što ste se pretplatili na moj YouTube kanal, ako još niste, ljubazno vas molim da to učinite. Hvala vam puno i uživajte u večeri.